molim da ustanemo i odamo počast plamenu vukovarskog svjetla koji će nam donijeti naši vukovarski branitelji. Molim da se upale svjetla na pozornici. Sada molim svećenika, velečasnog Stjepana Barića, da prenese plamen vukovarskog svjetla na misnu svijeću i da obavi obred blagoslova svijeća. Sve vas, gledatelje, molim da u ruke uzmete svijeće koje su bile na vašim sjedalicama. Ustalimo ili molimo?
Pomolimo se, Gospodine Isuse Kriste, Sine Boga živoga, blagoslovi ove svijeće po našim molbama, uli u njih krepošću Svetoga križa nebeski blagoslov. Gospodine, koji si ih dao ljudskome rodu da odgone tminu, neka one znamenjem Svetoga križa dobiju takav blagoslov da od svih stanova gdje se god u žegu ili postave odstupe knezovi tmine, ustrepću i pobjegnu prestrašeni sa svim svojim slugama, te se ne usude više uznemiravati ili napastovati onih koji služe tebi, svemogućemu Bogu koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sad palimo svi. Molim sada da nam se među izvođačima sa svojom svijećom ovdje na pozornici pridruži i ministar hrvatskih branitelja gospodin Tomo Medved i načelnica općine Marija Gorica gospođa Marica Jančić. Večeras je među nama plamen vječne vatre koja u Vukovaru gori u spomen na sve poginule branitelje grada Vukovara. Odajući počast plamenu vukovarskog svjetla, odali smo počast herojima koji su svoje živote položili na oltar domovine. Taj plamen simbol je vječnog života i opstanka hrvatskoga naroda. Molim da se ugase sva svjetla u dvorani. A svećenika molim da prenese plamen vukovarskog svjetla gospodinu ministru, gospođi načelnici i braniteljima. Molim ministra i načelnicu i branitelje da taj plamen prenesu gledateljima. Sve vas, gledatelje i izvođače ovdje u dvorani, molim da međusobno širite plamen vukovarskog svjetla. Kao što možete primijetiti, treba proći određeno vrijeme da se plamen svijeće podijeli svim ljudima. Isto tako, možete primijetiti da nije lako održavati plamen. Ali plamen se sačuvao i širio se stoljećima u hrvatskome narodu, kao i ovdje večeras. I što je najbitnije, prosljeđivao se na mlađe naraštaje. Možete vidjeti kako stojimo zajedno jedan do drugoga i kako sa svakom upaljenom svijećom polako prelazimo iz tame u svjetlost. A svjetlost je znak pobjede. Svjetlost je znak pobjede, a održavanje svjetla najvažnija je dužnost svih hrvatskih domoljuba, da sve patnje, muke i žrtve naših predaka i branitelja ne bi bile uzaludne.
Sada vas sve zajedno molim da se dobro zagledate u plamen svoje svijeće i da se sjetite jedne ili više osoba koje su se žrtvovale ili su bile žrtvovane, kako bi se ostvario višestoljetni san hrvatskoga naroda o stvaranju slobodne i neovisne Hrvatske. U slučaju da se ne možete sjetiti nikoga, onda se sjetite hrvatskih branitelja koji su poginuli u Domovinskom ratu ili tijekom bitke za Vukovar i odajte im počast minutom šutnje. Bila im vječna hvala i slava. Molim da se sada upale svjetla ovdje na pozornici. Poštovani gosti, i vi sada možete ugasiti svoje svijeće. A naše najmlađe, molim da nakon toga počnu sa svojim programom. Vidjet ćete sada izvedbu Kumica kam se paščiš u izvedbi podmlatka kulturno-umjetničkog društva Zgubidan. Ovu koreografiju priredili su i za vas uvježbali voditelji Ana Drobina i Igor Živoder. Kumica, kam se paštiš? Kada vidiš, na plac, a ti? Glihta, noće ke te jam domom dones. Čuj, sam Bog da si tu da ti neke povim. Čekaj, bum ja prvo tebi nekaj. Na, Cuk je tu. No, hodi, misto treba hlovit. Joj, mene, joj, da Cuk stane pri nam kraj, ne bi mene moje noge tak volile. Thank you.
momica, ak dopita ja ti niš nisam povila. Pak me poznaš, s Bogom.
kraljica slavonske ravnice. Jedna djevojčica u sobi bez stropa kleči i moli na odvaljenom betonu među raskidanim igračkama, ciglom i šutom. Netko je u susjednoj sobi čizmom zdrobio lutku. Sklopljene ručice prizivaju Boga. Iz lica se cijede biserne suze. Tihe jecaje malene djevojčice zaglušuje buka neprijateljskih granata. Maleno tijelo drhti od straha, od studeni, gladi i boli. U susjednoj sobi tresak i škripa vrata. Netko je u kući. Uzdiže glavu prema nebu. Raščupanu plavu kosu raspršuje vjetar. Drhtave su ruke izgrebane, suhe. Vani ubijaju srpske granate. Ostala je sama. Nema više očevog čvrstog i toplog zadljaja. Ni majčinog nježnog milovanja kose. Njeno ranjeno bijelo štene leži u putu i tiho cvili. Odzvanja pjesma. Bit će mesa, klaćemo Hrvate. Četnici vode svoj krvavi pir. Zagrmilo je. Pljesak. U sobi su zasjele tisuće zvijezdica. Štene je skočilo i veselo maše repo. Lutka u krilu ponovo je lijepa i čista. Biserne suze zaostale u oku zasjele su poput sunca. Bijelo lice ozario je osmijeh. Nestale su četnici, bol i tuga. Ustala je. Sjajna, lepršava, bijela haljinica pleše na povjetarcu. Uzima najdražu lutku, doziva razigranu štenu. Ispred nje tisuće djece zovuje u svjetlost. Hoda preko porušenog zida, betona i mina. Preko prljavih, smrdljivih, bradatih nakaza. Preko slomljene trešnje i pogaženog cvijeta. Hoda s anđelom i svojim malenim psom. Otišla je. Morala je otići još jedna nevina duša iz moga ranjenog grada Vukovara. Čistoća njene nevinosti nije mogla živjeti u prljaštini i smradu orgijanja četničkih hordi. Nikada više, nikada više neće se vratiti lijepa, glavokosa djevojčica iz susjedstva. Nikada neću zaboraviti njenu kosu, njene velike, okrugle oči i njenog psa. Još je ljetos oko glave nosila vijenac od cvijeća i razdragano trčala za poljskim leptirima. Još ljetos je bila gospodarica ptica i cvijeća. Bila je riječna vila Dunava i Vuke. Vilinska princeza vukovarskih šuma. Bila je kraljica zlatne slavonske ravnice. Zgrčeno tijelo malene djevojčice polako se hladi. Njena nevina, raščupana, plava kosa zaljubljena je krvom. Još jedno mrtvo dijete leži u krvi. U zgrčenoj ruci ostala je najdraža lutka. Pored nje leži njen mrtav pas. Tijekom vukovarske ratne kalvarije ubijeno je 86 djece, od čega je 54 djece bilo mlađe od 10 godina. Najmlađa žrtva imala je tek 6 mjeseci. Oh,
dolazeći u Vukovar 27. rujna 1991. godine, nitko od nas nije smutio da ulazimo u ratni pakao, koji sve jačim napadima i napadima apokaliptične razmjere. Bila je to krvava jesen za cijelu Hrvatsku, a mi smo upravo ulazili u grad čija će žrtva omogućiti stvaranje krvavog temelja hrvatskoj neovisnosti. Zanimljivo, došli smo samo tek dijelom naoružani. Primjerice, ja sam imao samo bajonetu, a moj Kutinčanin Gelo, već spomenutog špagina, raritetno rusko oružje, vrlo sumnjive kvalitete i uporabne vrijednosti. Već u Bogdanovcima je naš mali konvoj neprijatelj počastio dobrodošlicom, granatama. Snašli smo se, te smo poiskakali iz vozila i pronašli zagrob između pivuta kuća. Bio je to moj prvi susret s ovakvom vrstom djelovanja. Neobično osjećaj. Uskoro će mi isporuka granate postati i doručak, i ručak, i večer. Uglavnom, doručak. Nakon smirivanja, odlučeno je da prespavamo i da put u Vukovar nastavimo ujutro. No Petar i ja smo prespavali jutro i konvoj je krenuo bez nas. Ustali smo se i još s nemi, vidimo da nema naših vozila. Pitao ljude, gdje su Kosovci? A oni pokazuju prstom prema Vukovaru. Da ne povjeruješ, pomisli, majko, mila, nije mi krenulo, a mi već uspjeli ustati stvar. Srećom, nešto kasnije su naišla dva vozila koja su išla prema Vukovaru, tako da smo se s njima dovezli u grad. Vozila su bila puna oružja, a ja sam molio vozača da mi da pušku. Nije htio ni čuti. On naoružanje mora dovesti u zapovjedništvo, a dalje ćemo ga to podijeliti zapovjednik Mile Dedaković Jastre. Ne mogu vjerovati, nisam dobio pušku. Morali smo se kretati kroz kukuruz i sjećamo se kako smo zastali iznenađeni što vidimo nekoliko friških automobilskih olupina, napuštenih od vozača, postavljenih po putu. Naš se vozač prolazao pored njih lagano i bez problema smo prošli kukuruzni put, iako moram priznati da smo osjećali priličan strah. Cijelo vrijeme u zraku je visio neki čudan osjećaj, kao da će upravo netko zapucati, ali srećom nije. Naši Kutinčani mislili su da smo se prilikom polaska pomiješali sa suborcima, da se nalazimo u nekom od vozila, a tek po dolasku u grad skužili su da nas nema. Kad smo napokon stigli u Vukovar, vozač nas je dovezao do zapovjedništva grada, a tamo smo zatekli i naše Kosovce. Velja je naravno bio ljut, ali je brzo zaboravljena ta epizoda, jer je zapovjednik obrane Vukovara stao pred nas i održao nam govor koji sam itekako zapamtio. A zapravo nas je na upečatljiv način upozorio na tešku situaciju u gradu. Predstavio se kao Mile Dedaković, a mi smo svi zapravo već čuli za legendarnog Jastreba preko vijesti iz televizije, a sada smo ga i upoznali. Popisao nam je kako je stanje na linijama bojišnice, te rekao kako idemo na najteži dio fronte, Sajmište. Naravno, nitko od nas nije imao pojma o čemu se radi. Tek nekoliko dana kasnije to smo dobro shvatili. Rekao je kako upravo nas šalje na Sajmište, najtežu gradsku bojišnicu, ne bi li svojom pojavom dignuli moral iscrpljenim braniteljima. Bilo je primjetno da su nas drugi hrvatski branitelji primali s poštovanjem, jer KOS je bila organizirana i sveprisutna dragovoljačka formacija. Znalo se da to nisu šminkeri u lijepim odorama s lijepim novim naoružanjem.
Igor i ja sjedimo u jednoj kadici i čekamo na bagaža. Kao po običaju, u dogovoreno vrijeme, nakon topničke pripreme i paljenja tenkova, kreću i pacijenti, neprijateljsko pješaštvo. Kako smo to gradivo već dobro učili, gotovo točno smo znali kada se možemo na miru pripremiti i lijepo ih dočekati. Ekipa za oklop je dolje već raskočila, isto kao i naši ostali poslovci koji čekaju njihovo pješaštvo. Počeo je fajt. I uskoro na nišanu imamo pratio, kako li su barem za mene samo izazivali pozornost našim snajperima s kretenskim detaljima na glavi, od čajkača, šubara, do zelenih šljemova, odnosno kaciga i odnava. Nisam se o tome dogovarao sigurno, ali i on je prepoznavao kokardama i šajkačama. Njih smo skidali s užitkom. I tako, nakon početnog junačkog zaleta, dvojica u tom stampedu ostaloše ležati na zemlji, a ostali su jednostavno stali, kao začuđe. Za nas sveperiste bile važna mirnoća i procjena, a oni su trebali samo par sekundi biti na miru ili se kretati u istom smjeru, da bismo ih mogli blagosloviti. Bilo je to sve. Kao i uvijek nosio sam kalašnikov, da pomogne ako prebog ostanemo na istom mjestu. A bilo je i to. Nakon našeg djelovanja i kad smo im napravili dovoljno štete, počeli su po nama do rana pucati, a mi se tek tada krećemo izvlačiti, nesvjesni činjenice da su nas već počeli okruživati sa svih strana. Igor je prvi pretržao preko ceste, a meci su poplesali, frcali na sve strane. Srećom nije pogođeno. Sad sam ja krenuo. Preko puta te ceste je bio moj Kutinčanin Ivan Krajinović, Iću, koji nas je štitio vatrom pred neprijateljem. Kad sam krenuo i ja, dok me Igor štitio, krenula je i jaka pucnjava, pa me jedan metak pogodio u lijevu nogu. Stao sam zaklonjen iza jednog betonskog stupa ograde, a pucnjava iz svih mogućih oružja ne prestaje. Gledam prema Igoru Iću, misleći što sad, u klinču sam. U taj trenutak Iću je ispalio tromblon i napravio rusvaj. Pogodio je točno među njih, a ja sam iskoristio priliku i pretrčao cestu te došao k njima. Spisak Igorove ruke, Ićin pogled i njegov uzvik. Ima ih još! To je bio Iću. Beskompromisan, jednostavan, učinkovit i hrabar. Rana nam nije bila teška, više kao okrznuće. Uglavnom, sitnica. Trčim uz ruševina kuća prema nasmrću odužac Kriljevom. Upravo sam preživio blisku borbu s neprijateljima. Idem javiti zapovjedniku da je naša linija probijena. Oko mene pijuću meci i geleri eksplodiranih ručnih bombi, zaglušujuće bruje tenkovi i detonacije ispaljenih projektila. Podižem pogled, a ispred mene na stotinjak metara stoje tenkovi, transporteri i neprijateljsko pješaštvo. Široku cestu preskačem u nekoliko koraka. Podižem pogled naprijed i vidim dvojicu naših. Drže se rukama za glavu i gledaju me kako pretrčavam. Plavi, pa ti si lud! Skoro smo te ubili! Zar ne vidiš da su Srbi krenuli u masovni napad? Da, vidim. Probili su moj položaj. Gdje je zapovjednik? Uđi u kuću. Eno ga u dvorištu gađa tenkove. Mladić, koji me pozvao u kuću, stajao je na ulaznim vratima. Kada sam ušao, provirio je u smjeru iz kojega sam dotrčao, a onda u čitavoj simfoniji pijukanja metaka i mnoštva eksplozija, na okret me ponukao tu udarac iza mojih leđa. Mladić je ležao preko kućnog praga. Noge su mu ostale u kući i tresu se. Prednji dio tijela ležao je na stazi. Hitro ga uvlačim u kuću tražeći ranu. Tek kada sam ukao cijelo tijelo, vidim rupicu na kacigi u predjelu sredine čela. Direktni snajperski pogodak u glavu. Eksplozija tenkovskog projektila u prilici kuće. Posuda prašina. Pucam. Mijenjam B6 spremnik. Ponovo eksplozija projektila u drugom. Od siline eksplozije.
Litije izliječu prozorski okviri. Cijev od strojnice zažarila se i zakrivila u desnu stranu. Panično puše po njoj, ne bi li se ohladila. Stavljam novi spremnik. Zaglušujuća eksplozija trećeg projektila probila je zadnji pregradni zid i uletjela u moju prostoriju. Letim zrakom zajedno sa stolovima, žbukom, prašinom i vatrom. Živ sam. Pogledom po tijelu tražim rane. Sve je na mjestu. Izvlačim se ispod nekakvih daski i teturajući odlazim do prozora. Nastavljam pucati u smjeru neprijateljskih vojnika. Prostorija je u plamenu. Ja sam potpuno oglušio. Pucam. Za rame me povlači ruka zapovjednika i pokazuje mi da krenemo. Ne, rekao si da ovaj položaj ne smije pasti. Pičem, a uopće ne čujem svoje riječi. Prostorija je u plamenu, a ja se okrećem i nastavljam pucati. Ponovo me vuče za ruku i drma. Moramo se povući, viče, kuća gori, na podu su projektili. Sve će odletjeti u zrak zajedno s nama. Pogledam na pod, a ispred šanka leži desetak projektila. Povukao me za ruku i izvukao iz krša i žbuke. Uzimamo po nekoliko projektila i istrčavamo napolje. Zapovjednik i ja ostali smo zadnji na ovom položaju. Sve je u plamenu. Tenkovi su kraj kuće. Pješaštvo u dvorištu. Kako istrčavamo iz kuće, tako po nama počinju pucati iz svih raspoloživih oružja. Meci pršte na sve strane, a mi se saginjemo i nastavljamo trčati. Nakon 50 metara trčanja promašuje nas tenkovski projektil i razara prednju stranu kuće 10 metara ispred nas, te skoro zatrpava grupu branitelja koji su krenuli u pomoć. Pretrčavamo cestu, uspostavljamo pričuvnu liniju obrane i nastavljamo se boriti do dugu u noć. Neprijateljske snage su krenule u presjecanje komunikacije Vukovar-Borovo sa oko 600 vojnika, sa 10 tenkova i 5 oklopnih transportera. A našu liniju na priljevu branio je jedan pješački vod sa 18 branitelja. Uski prostor oko kafe bara London branilo je 10 branitelja, a samo 4 nas je preživjelo.
sajmištu u Vukovaru. Radni dan je izgledao ovako. Dočekanje, odbij, čišćenje, podno i sutra izgleda. Ujutro u 7.30 kreće paljenje tenkova i oklopnih vozila, kako bi ih zavljeli na potrebnih kreativu za djelovanje. Ponova kreće i topništvo, od minobacače, žebe, haubica i koječega. Na nekih pola sata topničke pripreme na nas kreće tenkovsko-pješački napad. U svakoj ulici, a sajmište je gusto naseljeno područje, kreće tenk, transporter i hrpa pješaštva. Rastorimo tenk i transporter, pa onda pješaštvo koje je dijelom već u nas ulu. Jer kada vide kako su uništeni tenk i transporter, više nije svejedno ići njihovim putem prema nama. Mi smo spremni za borbu skriveni po kućama koje su dijelom uništene, ali su dobar zaklon. Lakše se braniti nego napadati. Zašto? Mi smo skriveni u kućama i pripremljenim zaklonom, a oni moraju ići po cesti ili uz kuće. I upravo tu nastaju njihovi najveći ubijici. Bitka bi trajala oko 2 sata. Nama je svaki dan na sajmištu bio isti. Moramo preživjeti granatiranje njihovog topništa, dočekati tenkove i pješaštvo, uništiti tenkove i eliminirati pješaštvo. A onda nastupa zatišnje, uz povremeno djelovanje snajpera i minobacača, čisto da nam ne daju mira. U tom zatišju često su znali napadati zrakoplovi, s kojima mi nismo imali problema jer smo preblizu četnicima, ali su zato stradali civili i bolnice iza nas. Česta, bjesomučna granatiranja ostavila su ogromne tragove na gradu, a naravno i na ljudima. Oko 14 sati, odmah nakon ručka, ponovno kreće pokušaj osvajanja sajmišta i njegovog dijela koji mi branimo. Sve se ponavlja, ista špansa, isti sistem, tako da smo s vremenom već znali točno kada će, koliko sati i kako će se odvijati. Na nama je da se adekvatno pripremimo za ručak. Nakon poslijepodnevnog napada pada mrak. U podrumu smo dok imali stražar, mijenjamo se. Sad dolaze trenuci razmišljanja. Adrenalin, napetost, strah, bijes, sve to pomiješano. I sada opadaju. Nakon nekog vremena dolazimo k sebi. Gledamo osobe koje je preživio, tko je ranjen. Čujemo drugih, ja pričam što sam vidio. Govorimo što smo prošli taj dan, ali nikada sve, jer to se ne može opisati. Tek tada me hvata istinski strah, koji sam u bici nekako kontrolirao, iako je uvijek prisutan. Ali u onom fajtu nema se vremena puno razmišljati, osim kako preživjeti. I tako svaki dan, iz početka. Svaku večer prije nego se krene spavati, ako se to može nazvati spavanje i odmaranje, jer liježeš s mišlju da te isto čeka i drugi dan. Preživi topničko granatiranje, zaustavi oklop, počisti pješaštvo, kreni za njima kada se povlače, uništi zaostale i pokupi njihovo naoružanje. Logor Stajićevo. Nakon nekoliko sati vožnje, autobusi se zaustavljaju. Napolju je mnoštvo reflektora. Čuje se lavež podebljalih pasa, smijeh pijanih rezervista i jauci. Čuju se tupi udarci, trčanje i plač. Autobusi su stali ispred velike štale. Jedan za drugim, ljudi panično iskaču van. Glava mora biti pognuta, ruke na leđima. Moramo pretrčati između vlade i pijanih policajaca. U rukama su im motke, palice, lanci. Nemam sreće. Ispred mene su istrčala dva starca. Čim sam iskočio iz autobusa, neko viče: evo bre jedno blađe! Trčim koliko me noge nose. Ne vidim ništa ispred sebe. Jedan me udara motkom preko leđa. Od bolnog udarca uspravljam se i posrđem. Drugi me udara palicom po trbuhu. Padam na koljena. Tiši ga! Uspijevam dotrčati do prvog slobodnog mjesta i padam na hladan štalski beton. Drhtimo od batina, iz nemoglosti,
hlad noće i strah. Izdaje se zapovjed da svi moramo čučnuti i glavu zabiti između koljena, a ruke držati na leđima. Lice i glava mi gore, izudaranim vratom prolaze trnci. Ne osjećam donji dio tijela, krv s mog lica kaplje po štalskom betonu. Svi čučimo drhčući, a glave držimo zabijene između koljena. Odmah izlače jednog starijeg čovjeka. Tuga, čovjek plače. Nemojte me tući, ljudi, bolestan sam. Majko moja mila, nemojte me tući. Djeco, matar ti utasku, sada plačeš. Kao srstu, djecu, nisi imao milosti. Gađa matare, evo ti, evo ti. Odjednom se jednoga šranjena diže na zdravo koljeno i viđe iz svega glasa. Mi nismo ustaše, mi smo Hrvati. U 22 sata svi moramo ustati, uspraviti glave i ruke spustiti niz tijelo. Mladića kojeg su malo prije tukli, sada dovode u sredinu štale. Vojni policajac se okreće prema nama i kaže: pevat ćete himnu, hej Slaveni! Ispred nas prolaze policajci i provjeravaju pjevanje. Ko ne pjeva dovoljno glasno, dobije batine. Moramo posebno glasno otpjevati riječi: proklet bio izdajica svoje domovine. Policajci su napokon sretni. Uvjereni su kako sada proklinjemo sami sebe, jer nas smatraju izdajicama Jugoslavije. Napokon je gotovo. Nema više utrčavanja u štalu. Svi čučimo drhčući na ledenom štalskom betonu. Sada ulaze policajci sa psima i gledaju nas. Gledaju nas i uživaju u našem strahu. Smiju se, obilno piju rakiju i vodu, brišu znoj sa svojih čela i dišu duboko. Umorili su se od batinanja. Jedan kaže: vidi ih, smrte ko svinje! Ne moj da se tvoji stide.
svjetlo na pozornici, priznat ćete, nakon kadrova patnje, užasa i bol, teško je uopće pomisliti na pjesmu, a kamoli pjevati. Ali pjesma je oduvijek bila i ostala vjera, nada i ponos. A to jako dobro znaju naši večerašnji gosti, članice i članovi Kulturno-umjetničkog društva Stenjevec. Pozdravite ih jednim srdačnim pljeskom. Nakon prekrasne domoljubne pićine pjesme i natise Slavonijo i Škorine, dobro vam znane, Ne dirajte mi ravnicu, članice i članovi Kulturno-umjetničkog društva Stenjevec predstavit će se još sa dvije znane vam domoljubne pjesme, a potom će zaplesati ovdje na pozornici svoja dva stara zavičajna plesa, Sirotu i Rašku. Yeah.
Bile su to članice i članovi kulturno-umjetničkog društva Stenjevec. A s nama su večeras i mladi članovi kulturno-umjetničkog društva Januševec. Susedi se predstavljaju međimurskim plesovima i pjesmama u koreografiji Andrije Ivančana i glazbenoj obradi Zorana Jakunića. Thank you.
Hvala Januševčanima, a vas sve skupa molim da pljeskom pozovete vukovarskog branitelja Damira Markuša da nam se obrati kratkim govorom. Damire, izvolite, a tijekom eto Damirova izlaganja zajedno ćemo pogledati i film Vukovar danas. Hvala Nisi Mario. Prvo bih se htio zahvaliti organizatorima na sjajnoj organizaciji, svim ovim prekrasnim, odličnim, ne znam kako bi nazvao, izvođače, one najmanje i ove najveće. A ja vas molim, jedan veliki pljesak za sve njih. Hvala vam. Pozdravljam članove obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja. Pozdravljam sve pripadnike Hrvatske pobjedničke vojske ovdje među nama. Posebno bih htio ovdje istaknuti, ima još vukovarskih branitelja iz ovog kraja. Željko Glogović, Marijan Capek, Milan Turkalj ovdje iz Zaprešića. Dečki, ja vas molim, dignite se, neka vas vidi ova hrvatska mladost. Ajmo vukovarski branitelji na noge. Tu se negdje u publici. I sada bih zamolio sve hrvatske branitelje, dignite se. Ajmo hrvatski branitelji. Evo djeco, ovi su ljudi stavili glavu na panj za hrvatsku slobodu i bili su spremni žrtvovati i dati sebe kako bi danas bila slobodna, lijepa hrvatska domovina. Hvala vam. Naravno, posebno mi je čast pozdraviti dragovoljca prvog dana i prijatelja, brata po oružju, a danas, hvala Bogu, ministra hrvatskih branitelja, konačno pravi čovjek na pravom mjestu, naš ministar Tomo Medved. Molim vas, pljesak za Tomo Medveda. Ministre, hvala vam što ste došli. Ja sam Damir Markuš Kutina, napisao sam knjigu 58 HOS u obrani Vukovara i Bogdanovaca. Zašto 58? Naime, 58 nas, dragovoljaca sastavljenih od malih grupica iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Francuske, kad kažem Francuska, ovdje moram stati i reći Jean-Michel Nicolier. Došli smo krajem rujna u gotovo sasvim opkoljeni grad Vukovar kako bi pomogli malobrojnim hrvatskim braniteljima. Inače, ovo je 168. braniteljsko-scenska predstava koju smo izveli od Novog Zelanda, Australije, Kanade, Amerike, Švicarske, Njemačke, Austrije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, uzduž i poprijeko. I bit ću slobodan reći, sve naše predstave se snimaju, ali u Zagorju, Zabok, jučer također i ovdje nešto za pamćenje. Hvala vam, dragi ljudi, što ste ispunili ovu dvoranu kako bi došli vidjeti i čuti što je to bilo u Vukovaru 91. godine, ko je to branio Vukovar i kako se branio. Pritom mislim ne na vas, braća po oružju, suborci, vi dobro znate što je to bio Domovinski rat. Pritom mislim na ovu našu mladež koja, nažalost, malo toga ima u udžbenicima, ali nadam se da će se to promijeniti kako bi zaista znali što je to bilo tih ratnih godina. Da, 58, 25 je poginulo, troje imamo nestalih, Jadranko Anić Antić, Duško Smek i spomenuti Francuz Jean-Michel Nicolier. Umiralo se i nakon Domovinskog rata, imamo petero umrlih i nekako nama preživjelima posebno teško, jedina žena u HOS-u, Violeta Antolić, nakon svega što je prošla pakao Vukovara i kasnije druga bojišta, poginula je u prometnoj nesreći 2015. godine u Zagrebu. Ja vas molim, kad ćete izlaziti van, imate fotografije tamo oko vrata, na izlazu, jedan mali dio fotografija koje su načinili pripadnici HOS-a, moji prijatelji Damir Radnić i Viktorin Jurić Paša. Te slike koristim i u knjizi,
107 fotografija, 250 stranica. Zašto da pogledate te slike? Većina sa tih slika danas nije živa. Dali su ono što čovjek najviše može dati kad nešto voli svoju domovinu, a to je život. Dali su sve. I danas, zato mi koji smo preživjeli, dužni smo pričati o tim danima kako se to ne bi nikad zaboravilo. Posebno izneću jedan podatak da znate, hrvatski branitelj umire u prosjeku sa 51 godinom. Sa 51 godinom. Ovdje molim suborce, braću po oružju, dragi prijatelji, pišite svoja sjećanja, stavljajte na papir, snimajte dokumentarne filmove, radite sa djecom u školama, nemojte da nam drugi pišu povijest. Vi ste je krvlju pisali i mi smo dužni sad to zapisati, jer što se ne zapiše nije se dogodilo. Dakle, bilo je nužno staviti sve to na papir, bilo je teško, 5 godina sam pisao, znate, 58 sudbina, nije bilo lako ukoričiti i staviti na papir, ali bilo je nužno. Dakle, 250 stranica, Ante Nazor, prijatelj, lektor knjige, rekao je da je to prva knjiga napisana u Hrvatskoj na sljedeći način. Naime, dok sam pisao svoju knjigu, došao sam do knjige neprijateljskog vojnika Gorana Ivankovića koji je napisao knjigu Vukovarski dnevnik. Kad sam je pročitao, vidio sam da je taj srpski dobrovoljac bio na istom položaju gdje i mi HOS-ovci, samo s druge strane, na istim linijama grada Vukovara Sajmište i cijelo vrijeme smo pucali jedan na drugoga. On je napisao knjigu i smatrao sam potrebnim staviti dijelove njegove knjige u svoju knjigu na sljedeći način. Kada pišem o Preradovićevoj ulici, bazi HOS-a, stavio sam 50 svojih stranica i njegovih 5-6 stranica sa sljedećim tekstom. Pogled s neprijateljske strane, ime i autora knjige, ime knjige, cif i tako dalje. Zašto sam to stavio, tako se prolama kroz cijelu knjigu? Da bi poglavito hrvatska mladost jednog dana kada primi ovu knjigu vidjela kako se branio hrvatski ratnik, a kako nas se napadala srpsko-četnička banda. Kad sam rekao ratnik, kakav sad ratnik, jel? Pa znate, vojnik može biti svako. Obučeš lijepo odoru i sad si ti vojnik. Međutim, ratnik ne može biti svako. To je velika razlika. A mi Hrvati smo genetski očito predodređeni da smo ratnici. Još jedan podatak iz dokumentacijskog centra. 1991. godinu je branilo do 40.000 dragovoljaca. A sad slušajte ovo. Vukovar je branilo 1803 hrvatska branitelja. Čuli ste u ovom video isječku. Po nekim procjenama, kasnijom analizom, zbrojem njihovih brigada, jedinica postrojbi koje su napadale Vukovar, došli smo do frapantnih podataka. Od 40, neki govore čak do 80.000 ljudi, je bilo raspoređeno istočno Slavoniji i uglavnom prema Vukovaru. Naravno, nisu mogli svi odjedanput napadati. Bili smo okoljeni u tri prstena. Prvi prsten je stalno napadao, drugi prsten ih je mijenio nakon određenog vremena, treći prsten, artiljerija, medicinski skrb, hrana. To smo vidjeli naročito kad smo se u proboju izvlačili iz Vukovara kada je bio kraj. A kada je bio kraj? Od nas 58, 14. nakon 10 dana poslano malo istureno selo Bogdanovce. Bogdanovce su između Vinkovaca i Vukovara. To malo selo branili su do 10. 11. tenkovi i sve ono, jednostavno su pregazili to selo, sravnjeno je sa zemljom. Nas 44 je ostalo na Sajmištu, dakle urbani dio grada. Borovo naselje je 4 km dalje, vama za informaciju. Od nas 44, 16. na 17. u noć, kad smo se odlučili proboj, bio je kraj, ostalo nas je 8. Da ponovim, od 44 ostalo nas je 8. Svi ostali su ili poginuli, ili su kao ranjenici ostali u bolnici, kasnije su završili na Ovčari. Ili izašli u prvom konvoju 19.10. jedinom konvoju koji je izvukao nešto ranjenika iz Vukovarske bolnice. Dakle, vrlo malo nas je ostalo i ponavljam, zato je nužno to i napisati, jer kad mi umremo, nestaće i te priče. Dakle, mora se to zabilježiti.
što je hrvatskog branitelja posebno krasilo? Krunica. Pa svi smo osim puške koji su imali oružje u početku, baš i nismo imali oružja, pa svi smo nosili krunicu. Bogu smo se molili i za Hrvatsku borili. Evo jedna zanimljivost, u Washingtonu kad smo bili nema dugo u Americi sa ovom našom predstavom, bilo je nekoliko američkih marinaca i oni su vidjeli sad te naše snimke, na engleskom je bio titul, pogledali su slike, oko 100 slika inače, dakle baš postrojbe HOS-a, Vukovara i Bogdanovaca, i oni se čude, nije im jasno. Kako smo mi tako slabo opremljeni, tako malo nas, uspjeli obraniti se od brutalne agresije s druge strane. Ja sam im pokušao objasniti na sljedeći način. Znate, oni su imali sve, tenkove, avione, ljudstva, pješadije, koliko su htjeli, streljiva, da ne govorim. Ali nisu imali jedno što nisu agresori nikad imali, niti će ikad imat. Mi smo branili svoj dom. To se zove srce. Mi smo imali srce. Što je još krasilo Vukovarsku bitku? Zajedništvo. Nema kraja od kuda neko nije došao braniti Vukovar iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Nema kraja. Najhrabriji sinovi i kćeri došli su i branili se Vukovar i ginuli su. Također i Velebit i sva ostala mjesta u Domovinskom ratu. Krasilo nas je zajedništvo. Danas nam fali tog zajedništva u svim sferama društva, ali ja sam uvijek klasa optimista. Bit će jednom ovo Hrvatska kako su sanjali najhrabriji sinovi i kćeri koji su dali život, a i kako sanjamo mi preživjeli. Još nešto o knjizi. Naime, kako smo bili opkoljeni, pomoć nam nije mogla doći, a nije gorio samo Vukovar. Gorio Zadar, gorio Dubrovnik, Pakrac, Lipik, Novska, Petrinja, Karlovac. Jedina pomoć koju smo uspjeli dobiti bila je iz zraka. Zanimljivo, iz zraka. Mi smo izvali crne vrane. To su bili poljoprivredni avioni koji su hrabri piloti i njihovi padobranci, tehničari, letjeli iznad gorućeg Vukovara noću. Mi smo dakle palili velike vatre u centru grada, na našim položajima u središtu, kako bi oni bacili sanduke na ta mjesta sa protuoklopnim sredstvima, sa nešto plazme, sa nešto hrane. Nama govore da smo hrabri, ali zamislite tu hrabrost tih ljudi. Mi to kažemo kante, a to nisu ratni avioni. Naspram MIG-a, Orla i svih onih ratnih aviona. Kakva je to hrabrost? I oni su disali za Vukovar, išli su na pomoć. Nažalost, ona banda s druge strane dovela je čitav raketni sustav na obale Dunava i uspjeli su srušiti. I sad ću spomenuti jedno prezime. Živković, Marijan Živković, inače onaj najstariji gospodin koji je srušio prvu ćiriličnu ploču u Vukovaru. Morate znati sljedeće, njegova dva sina, jedan je bio pilot, su poginuli, jednog nikad nismo našli. Ćirilica nikad nije bila u Vukovaru prije, čak i za vrijeme okupacije. I od tuda ta jednostavno, ne znam kako bi to nazvao, nepravda koja nas boli i te stvari se zaista moraju promijeniti. Ja volim reći, znate, preko 3000 hrvatskih branitelja je izvršilo suicid, nažalost. Mislim da su napravili suicid isto iz jednog razloga, ne toliko zbog PTSD-a, ni zbog nepravde. Zbog nepravde koju doživljavamo svi mi od Oluje pa do sada. Imamo okvir, imamo Hrvatsku, ali svi zajedno moramo se potruditi da ona bude po mjeri svih nas koji volimo ovu našu lijepu domovinu. Još nešto podataka. Jean-Michel Nicolier, zaista moram ga ovdje istaknuti, francuski dragovoljac, evo njegova majka, živi ovdje u Hrvatskoj i brat Paul Nicolier. Pričali su nam kako je Jean-Michel došao u Vukovar, kako se nama priključio. On je na francuskoj televiziji gledao kako se jedna mala zemlja, mi Hrvatska, borimo za svoju slobodu, za svoju samostalnost. Kaže da je morao jednostavno doći. Nikad prije nije bio u Hrvatskoj, kamoli Vukovaru. A ne zna hrvatski. Preko engleskog jezika smo komunicirali.
On je mogao izaći u tijeku, dakle sa prvim konvojem, molili smo ga izađi van, ti si stranac, ali ne, on je htio ostati. Bio ranjen, ostao u Vukovarskoj bolnici i ubijen na masovnom stratištu Ovčari. Morate znati, preko 500 dragovoljaca stranih je branilo Hrvatsku. Povjesničar Tomislav Šulj i ja zajedno radimo jednu analizu već dugo godina. Po našim saznanjima 94 ih je poginulo u Domovinskom ratu. Zaista veliko je hvala. Zanimljivo, kod nas je bilo preko 100 Engleza, preko 100 Francuza, svih narodnosti, čak i Japanac jedan bio. S druge strane, oni nisu bili, s druge strane su bili plaćenici Rusi, Sekuratitea, nešto Rumunja. Moram ovdje istaknuti, ja sam pripadnik HOS-a, sa ponosom nosim oznaku s kojom su ginuli među ostalim hrvatskim braniteljima najhrabriji sinovi kćeri. Nikada se nećemo odreći mi preživjeli, prinuli bi na žrtvu tih koji su poginuli s tom oznakom. Memorijalno groblje u Vukovaru. Uništio na legendarnoj Trpinskoj cesti. Umro je 2007. godine. Dakle, postreba HOS-a, kao i sve ostale hrvatske postrebe, imale su među sobom, naravno i građane srpske nacionalnosti, branili su svoj dom poput nas i svi ostali. Pa djeca, morate znati, dio Srba se pobunio u Hrvatskoj, dio je bio našoj strani, dio je bio neutralan, čisto radi istine. Danas nas smeta kad nas prozivaju fašistima ili ne znam što sve, oni koji su ne znam otkud izgmizali, ali naravno neće im to uspjeti, povijest je napisana između ostalih i mi smo je napisali. Ona se ne može gumicom izbrisati. Neću puno više duljiti da može moj prijatelj nešto reći. Eto, zaista puno vam hvala. Ostao sam zaista bez teksta na sve, super ste ovo pripremili. To je to. Hvala vam lijepo na dolazku. Hvala još jedanput gospodinu Damiru Markušu za hrabrost, za ponos i za svjedočanstvo koje je večeras podijelio ovdje zajedno s nama. A pozivam sada još jednog vukovarskog branitelja i večerašnjeg svjetlonošu Damira Plavšića da nam se pridruži ovdje za mikrofonom.
Poštovani članovi obitelji poginulih, umrlih, nestalih hrvatskih branitelja, poštovani suborci, poštovana i draga djeco i mladi, hvaljen Isus i Marija. Ja sam Damir Plavšić, obični mali čovjek koji je 1991. godine bio student druge godine veterinarskog fakulteta, koji je živio 2 godine u gradu Zagrebu i onda, kada je sve skupa počelo, u gradu Vukovaru, prvo je bio pokolj u Borovu selu, ako se sjećate, 2. svibnja, ja sam se nekako žurio da položim zadnji ispit na svojoj drugoj godini i da što prije odem u svoj rodni grad Vukovar i da stanem u obranu tada mlade domovine Hrvatske. Draga djeco, večeras smo vam ispričali priču o gradu Vukovaru. O gradu Vukovaru kakav je bio prije početka rata, o gradu Vukovaru kako smo ga branili i na kraju, vidjeli ste ove snimke, o gradu Vukovaru kakav je danas. U ovome najdužem filmu Bitka za Vukovar bilo je teških scena, ali vjerujte mi, to je najblaže što smo uspjeli napraviti da bismo vama, djeco i mladi, na neki način uspjeli prikazati koliko je bilo teško stvarati ovu slobodnu, prelijepu i neovisnu Hrvatsku. Naime, na cijeli ovaj projekat, na ovaj glazbeno-scenski spektakl, ponukali ste nas upravo vi, djeco i mladi, da bismo ovo napravili zbog vas. Naime, moja kćer u udžbeniku iz 8. razreda, u udžbeniku iz povijesti, uči o domovinskom ratu toliko koliko je napisano na čitavih 8 stranica udžbenika sa fotografijama. U tome udžbeniku niti jedna riječ se ne spominje dragovoljac. Damir Markuš je rekao da je prvi napad neprijateljskih snaga zaustavilo 35 do 40 tisuća dragovoljaca. A dragovoljci su ljudi koji su otišli braniti Hrvatsku gotovo bez ičega. Damir Markuš je došao u grad Vukovar samo sa nožem. Mnogi od nas nismo imali ništa, ali toliko smo voljeli tu našu mladu domovinu da smo zaista mi, dragovoljci, tada bili spremni predati svoje mlade živote da bi živjela naša domovina Hrvatska. U udžbeniku iz kojega uči moja kćer, dakle, ne spominje se riječ dragovoljac, ali se spominju 2 puta riječi dobrovoljac. To je srpska riječ, zapravo, koja označava dobrovoljce koji su iz Srbije dolazili u Hrvatsku braniti svoj srpski narod. U udžbeniku se niti jednom riječju, djeco, ne spominje riječ heroj. I baš zbog svega toga, uvijek gdje gostujemo, nama je, volimo postaviti nekoliko pitanja baš upravo vama, djeco i mladi. Pa ću biti slobodan, postavit ću i vama. Recite mi, zna li itko od vas nabrojati samo 3 heroja domovinskog rata? Molim vas, dignite ruku u zrak. Samo 3. Molim vas, jel ima barem jedna ruka u zraku? Djeco, nažalost, nije to samo ovdje ovakav slučaj. To je slučaj u cijeloj Hrvatskoj. Ovdje, u ovome filmu koji ste večeras pogledali, vidjeli ste osobno pa barem 10 heroja domovinskog rata. Jedan od tih heroja, za mene osobno, ja se nadam da se neće naljutiti moj prijatelj i suborac, jeste čovjek koji je na samom kraju, ako se sjećate, djeco, u onim srpskim logorima, onaj ranjenik koji je podigao štaku visoko u zrak i viknuo je: nikada nas nećete uništiti, još će se vijoriti hrvatski barjak. Taj čovjek koji je od nas
1300 isprebijanih, preplašenih, gladnih i žednih koji smo ležali po podovima, jedino je taj čovjek podigao štaku i usuprotstavio se neprijateljskim vojnicima, znajući da će ga sigurno ubiti. Taj čovjek, naš suborac, je večeras među nama. On je moj heroj, ja ga od srca pozdravljam, Milan Turkalj. Molim vas, ustani se Milano da te svi vide. Ja se isto nadam, Milan je isto običan mali čovjek i ne voli da se priča o njemu i da se hvali o njemu, zato molim Milane, oprosti mi, ali znate, njega su toliko isprebijali u štali da je čovjek ostao bez svijesti. I onda su ga izvukli napolje iz štale, mi smo zaista mislili da su ga ubili koliko su ga tukli svim mogućim što su imali. I onda mi se Milan javio prije 2 godine kada smo gostovali u Zaprešiću i rekao je: Bog Damire, ja sam taj kojega ti spominješ u filmu. Ja vam, djeco, ne mogu opisati koliko je moje srce bilo veliko u tome trenutku. I onda Milan mi je rekao, Milane, molim te, oprosti mi, moram ovo reći. Milan mi je rekao da kad su ga izvukli napolje, da su ga nastavili tući izvan štale i onda tu još nije bio kraj. Već su pucali u njega, ranili su ga i sigurno bi ga ubili da nije dotrčao neki njihov jugooficir koji je toga našeg čovjeka spasio da ga ovi ne ubiju i zapovjedio je da ga odvedu u Novosadsku bolnicu da mu koliko toliko saniraju rane. I onda mi je Milan rekao: Damire, sva ova mučenja i to je bilo grozno u štali. Međutim, ono što sam doživio od liječnika i od medicinskih sestara u bolnici, ono je bilo prestrašno. Na živo su mu sanirali rane, odnosili su se prema njemu kao ustaši. Nešto prestrašno, nešto neobjašnjivo. Molim vas, jedan veliki aplauz za našeg Milana. Imam jedno pitanje za vas suborci i za vas profesori. 27 godina je prošlo od početka Domovinskog rata, a 22 godine od naše pobjedonosne akcije Oluja, kada je zvanično Domovinski rat završio. Pitanje za vas odrasle. Koliko naša djeca u osnovnoj i srednjoj školi knjiga koje opisuju pobjedonosne akcije Hrvatske vojske, Oluja, Bljesak, herojsku bitku za Vukovar i neke druge akcije, koliko naša djeca takvih knjiga čitaju u školskoj lektiri? Nažalost, naša djeca u školskoj lektiri imaju samo jednu knjigu koja se zove Moj mali ratni dnevnik, a to je zapravo dnevnički zapis jedne djevojčice koja živi u gradu Osijeku u podrumu tijekom granatiranja grada Osijeka. Ali niti jedna knjiga, a mislim da je 1300 knjiga o Domovinskom ratu izdano, i romana, i monografija, i svakakvih knjiga, ali, dragi moji prijatelji, niti jednu knjigu nemamo o Domovinskom ratu koja opisuje pobjedonosne akcije i junaštvo naših hrvatskih branitelja. Isto je pitanje u predmetu hrvatski jezik i književnost, koliko se knjiga o Domovinskom ratu obrađuje. Isto niti jedna, samo ovaj dnevnički zapis i jedna proza i jedno prozno djelo od Siniše Glavaševića. To je sve. Dakle, ponukani ovakvom situacijom da naša djeca i mladi ne znaju gotovo ništa o tome kako su hrvatski branitelji svojom krvlju stvarali
ovu prelijepu domovinu Hrvatsku. Damir Markuš i ja smo razmišljali kako nas dvojica osobno možemo doprinijeti na bilo kakav način, samo da se ne zaboravi ono što su prolazili naši hrvatski branitelji, i onda je nastao ovaj glazbeno-scenski spektakl. Ovaj naš spektakl, za razliku od mnogih naših branitelja koji su napisali prelijepe knjige, koji su snimili prelijepe filmove, razlikuje se jako puno, jer mi inzistiramo da na našim predstavama i spektaklima budu školska djeca, jer smo mišljenja da nema smisla o knjigama i filmovima prikazivati našim braniteljima, jer oni znaju kako se stvarala Hrvatska. Ali vi, djeco, to ne znate, a mi smo dužni još ovih nekoliko godina, koliko budemo živjeli, vama ispričati priču o tome kako je stvorena slobodna i neovisna Hrvatska. Evo, djeca osmaši su mi rekli da su bili u gradu Vukovaru sada nedavno. Jel ste i vi iz druge škola bili sad u Vukovaru? Odlično, imam samo još nekoliko pitanja za vas. Simbol otpora grada Vukovara, ali i simbol otpora hrvatskog naroda, zna li netko što je to u gradu Vukovaru? Vodotoranj, odlično, svaka čast. Znate zašto je vodotoranj bio simbol otpora nama, braniteljima Vukovara? Bravo, hrvatska zastava se vijorila, bravo. Dvojica naših suboraca su svako jutro, ako bi pala zastava, jel da, uspravili bi u gore na vodotornju, i mi smo znali, dokle god se vijori ta naša hrvatska zastava, da grad Vukovar nije pao, a to su znale i neprijateljske snage, i onda su se svim silama trudili da sruše taj vukovarski vodotoranj. Zna li možda netko od vas koliko je vukovarski vodotoranj primio direktnih pogodaka? 642 direktna pogotka. I nisu ga uspjeli srušiti. Zna li netko od vas podatak koliko je svaki dan u prosjeku na grad Vukovar padalo neprijateljskih granata? Ne znate taj podatak. U prosjeku je svaki dan na grad Vukovar padalo 5000 granata. A znate kako znamo za taj podatak? Baš zahvaljujući djeci. Znate, u Vukovaru je padalo svaki dan strašno puno granata i mi smo se trudili da naša djeca budu cijelo vrijeme na sigurnome u podrumima, da ne izlaze napolje, jer svatko ko izađe van iz podruma, velika je mogućnost da će ili biti ranjen ili da će poginuti. I djeca, kako nisu imali što raditi, oni bi u određenim dijelovima grada, znači na Sajmištu, na Mitnici, u Borovu, naselju, u centru, brojali granate. I svako veče bi se ti podaci o brojevima granata koje su pale na grad slale u Hrvatski radio Vukovar, i onda bi ili Siniša Glavašević ili netko od naših novinara svako veče objavio koliko je palo granata, koliko smo uništili neprijateljskih tenkova, koliko je poginulo naših suboraca itd. Još jedno pitanje. Djeco, svi ste čuli za Ovčaru, je li tako? Na Ovčari je ubijeno 264 naših hrvatskih ranjenika, branitelja, staraca. A znate li kako se zove mjesto gdje je ubijeno najviše ljudi u gradu Vukovaru? Da li itko zna od vas, djeco? Bili ste u Vukovaru, nemoguće da vam to nisu rekli. Ne znate? Jeste li čuli kada za Velepromet? Čuli ste za Velepromet? Na Veleprometu procjenjuje se da je ubijeno oko 700 naših ljudi. A vidite, vi nažalost o tome ništa ne znate. Neću vam dužiti više, još nekoliko informacija o svojoj knjizi Bitka za Vukovar. Damir je rekao, ono što nismo zapisali, kroz neko vrijeme se zaboravi i kao da se nije nikada ni dogodilo. Moja knjiga Bitka za Vukovar prilagođena je vama, djeco i mladi, jer u njoj pokušavam vam objasniti
kako je običan mali čovjek, tada student, u jednom trenutku kada smo uništili prvi tenk u gradu Vukovaru, postao ratnik, a zaista nisam htio biti ratnik. Htio sam postati veterinar i eto, svojim znanjem doprinositi razvoju naše prelijepe domovine Hrvatske, ali to je sudbina. U ovoj knjizi opisujem kako smo uništili prvi tenk u gradu Vukovaru, a drugi u Hrvatskoj. Upisujem borbe na najkrvavijoj vukovarskoj bojišnici. Djeco, znate li koja je najkrvavija vukovarska bojišnica? Jeste čuli za Sajmište? Sajmište je dio grada gdje su neprijateljske snage u jednom brzom prodoru kroz nekoliko, oni su planirali tjedan do dva, probiti se kroz taj dio grada i izbiti na brdo iznad centra grada Vukovara, i da su to uspjeli, nažalost, grad Vukovar bi pao puno prije. Mi smo pružili najjači otpor u tome dijelu grada, Sajmištu. Poginulo je tamo najviše neprijateljskih vojnika, poginulo je najviše naših suboraca, a mi, malobrojni, koji smo preživjeli, ranjeni smo u prosjeku 1,5 puta. Još jedno pitanje za vas, djeco. Dečki, je se neko od vas nekad potukao? Daj, diži ruke. O, ima vas, bravo, bravo. E sad slušaj ovamo. Je se neko od vas potukao protiv dvojice? E, dobro, okej. Slušajte sad ovako. Sad zamislite situaciju. Vi sami, možete mi malo stišati mikrofon, malo ipak pre... Zamislite situaciju, vi sami trebate se tući protiv šestorice. Malo je nezgodno, jel da? A sad slušajte ovo. Vi sami trebate se tući protiv njih 60. Damir Markuš je rekao, slušajte pažljivo, grad Vukovar je branilo 1803 branitelja na početku rata. Na kraju, pred kraj nas je ostalo negdje između 650 do 700. A napadala nas je neprijateljska sila od 60 do 80 tisuća neprijateljskih vojnika. Uspjeli smo punih 88 dana izdržati zahvaljujući zajedništvu hrvatskog naroda, zahvaljujući našoj katoličkoj vjeri. Baš zbog toga zajedništva hrvatskog naroda u svakoj našoj predstavi moraju sudjelovati djeca i odrasli članovi folklornih sastava, jer na takav način pokušavamo vama djeco objasniti da mora postojati to zajedništvo našeg naroda. Dalje opisujem Cafe Bar London. Jel se sjećate, djeco, ovo iz filma Cafe Bar London? Vidite, ovo su originalni snimci Cafe Bar London. Nas je osmorica bilo na početku napada, čitave kolone tenkova Arkana, njegovih dragovoljaca i rezervista, takozvane jugoslavenske vojske. Satima smo odoljevali napadu i na kraju, kada je uletio treći tenkovski projektil u našu prostoriju i kada je zapalio Cafe Bar London, u tome trenutku smo se povukli, a ostali smo živi zapovjednik Lada Tihomir i ja. Kada smo bili u Americi, Marinci su nas pitali, pa zašto ste radili takvu ludost? Zašto, ako ste bili svjesni da ne možete obraniti napad tolike neprijateljske sile, zašto se niste prije povukli? I onda sam im ja pokušao objasniti, znate, da smo se mi ranije povukli preko puta ceste, a preko puta ceste u svim podrumima kuća bilo je stotine i stotine djece, žena, ranjenika i civila. Da smo se povukli, neprijateljske snage bi prešle prije, koji napravili bi pokolj, isto kao što su prije nekoliko dana napravili pokolj u selu Lužac, koji je ispred Priljeva. Još nešto, djeca, ovdje opisujem jedan trenutak koji je meni možda bio najteži u životu. Najteži mi je bio kada sam prvi put ubio, to vam moram priznati. Ali drugi najteži trenutak, poslušajte, djeco, i pogledajte me malo.
Kada napravite samo jedan obični korak i prekoračili ste nekakvu nevidljivu liniju, u tome trenutku postali ste zarobljenik, u tome trenutku postali ste nitko i ništa, u tome trenutku niste više gospodar svoga života. Već gospodar vašeg života je neki pijani četnik koji stoji sa strane i gleda koga bi izvukao od žena da bi silovao, mučio, od muški da bi ga ubio. Dalje opisujem zatočeništvo u tri srbijanska logora i knjigu završavam sa posljednjom stranicom ratnog dnevnika koji je napisao moj otac Ivan Zvonimir Plavšić, a kojega su ubili na Ovčari zajedno sa 264 vukovarska ratnika i ranjenika. Ovo je jedina knjiga koju preporučujem, a koju budete uzeli, da ju čitate po noći, u potpunom mraku, samo u svjetlost plamena jedne svijeće, jer će vas takav ambijent, takva atmosfera nekako približiti onome kako smo mi tada živjeli u Vukovaru, u mračnim, smrdljivim, prljavim podrumima uz svjetlost žiška jedne svijeće. Još samo nekoliko riječi o Vukovaru. Vidjeli ste, djeco, kako danas grad Vukovar lijepo izgleda, obnovili smo ga, ali duša grada Vukovara još uvijek krvari. U gradu Vukovaru je, djeco, danas najteže našim ženama koje su tijekom rata bile silovane. Te žene nisu bile samo silovane. Nad našim Hrvaticama su se iživljavali. Vidjeli ste ovu pijanu, gamad, zaraslu, smrdljivu, kako su izgledali. Mučili su te naše žene Hrvatice. I danas kada ta žena koja je prošla pakao silovanja prolazi mojim slobodnim hrvatskim gradom Vukovarom i kada susretne svoga mučitelja i silovatelja, ona je ta koja spušta svoju glavu i boji se i srami se, a pored nje prolazi njen silovatelj bez stida, bez srama, bez straha. Njima je najteže danas u gradu Vukovaru. Zbog abolicije, čuli ste što je to opći oprost, mirna reintegracija. Danas u vukovarskoj policiji gotovo polovica policajaca su isti oni ljudi koji su 1991. godine uništavali grad. Neki od njih su silovali, ubijali, mučili. U sudu grada Vukovara polovica djelatnika su pripadnici srpske nacionalne manjine, a sutkinja koja je sudila naše branitelje koji su razbijali ćirilične ploče živi u Srbiji, u gradu Šidu, preko puta Dunava i svako jutro dolazi na posao. I još samo nešto za kraj. Na Ovčari, je li ima neko od vas 16 godina? Molim vas, neka digne ruku. 16 godina, samo neću vas ništa pitati. 16 godina. Nema niko. Na Ovčari su ubili mladića koji ima 16 godina, zato što je Hrvat, bio je sin naših zapovjednika, i ubili su jednu trudnicu u 7. mjesecu trudnoće, pucali su joj u plod. Za kraj, djeco, zapamtite ovo, mi hrvatski narod, mi smo branili našu domovinu sa srcem, sa ljubavlju i sa vjerom u našega Boga. A protiv nas su se borili oni kojima je srce bilo puno mržnje. I na kraju, hvala Bogu, pobijedila je ljubav. Hvala vam, dragi prijatelji. Pozivam još i načelnicu općine Marije Dvorica, gospođu Maricu Jančić, da s nama podijeli svoje domaćinske dojmove. Marice. Dobro večer svima.
Mislim, nakon ovog izlaganja, nakon ovog filma, ne znam kaj mogu reći, mogu samo reći da smo večeras upalili svjetlo, svjetlo za Vukovar, ali ne samo za Vukovar, za cijelu našu hrvatsku domovinu. Hvala Damiru jednom i drugom. Hvala svima vama koji ste došli. Hvala našoj dječici. Čuvajte tu vatru u svojim srcima. Nosite ih kući. Dijelite sa svojima, ali dijelite i drugima. I budimo si svi jedni drugima potpora. I nikad ne zaboravite Vukovar i čuvajte ovu našu domovinu. Hvala lijepa svima, neću nabrajati da ne bi nekog izostavila, a pogotovo našim ovim dragim gostima koji su došli večeras i podijelili s nama ovu večer. Ja bih sad zamolila našeg ministra da nam se obrati s nekoliko riječi. Hvala vam lijepa od srca. Hvala lijepa, draga načelnice. Zahvaljujem se Damiru Markušu, Damiru Plavšiću, ljudima koji već niz godina pronose istinu o obrani grada Vukovara u Domovinskom ratu. Zadovoljstvo mi je biti večeras ovdje s vama, podijeliti dio te atmosfere. 168. prigoda. Imali ste priliku čuti temeljito iscrpno svjedočenje Damira Plavšića, Damira Markuša, ljudi koji su branili Vukovar. Kao ministar hrvatskih branitelja neizmjerno sam ponosan što imamo takove ljude i koji ulažu nevjerovatan veliki entuzijazam u cilju očuvanja vrijednosti iz Domovinskog rata. Posebno mi je drago da ste nazočni vi mladi, vi ljudi koji ćete u budućnosti nositi obvezu očuvanja svih ovih vrijednosti. No ono što je jako važno, Domovinski rat je puno složenije pitanje od samog pitanja Vukovara. I uvijek kad se spominje Domovinski rat, spominje se jedna generacija ljudi koja je nakon toliko stoljeća imala priliku stati u obranu svoje domovine, u obrani od velikosrpske agresije. Imala priliku u iznimno kratkom vremenskom periodu obraniti svoju zemlju i u konačnici osloboditi ju. Oslobodili smo se od velikosrpske agresije, ostvarili smo taj višestoljetni san hrvatskog naroda. Isto tako, nakon Domovinskog rata, nakon svih stradanja, nakon svih šteta koje nam je velikosrpska agresija nanijela u Republici Hrvatskoj, morali smo svoju zemlju obnoviti, ostvarili smo nekoliko strateških ciljeva na čelu sa našim prvim hrvatskim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom. Dakle, spoj vizije. Spoj vizije predsjednika Tuđmana, spoj snage jedne generacije, spoj vjere i tolika težnja ostvarila je taj velebni cilj. I danas, kao punopravna članica Europske unije, danas kao punopravna članica najsnažnijeg i političkog i sigurnosnog saveza, NATO saveza, i danas kad su pred nama novi izazovi, izazovi koji stavljaju pred dužnosnike, ali i pred cijeli narod, pitanja kako ovu zemlju stvoriti da ona zaista bude zemlja blagostanja, da ona bude u skladu sa onim idealima sa kojima su živjeli naši preci, sa kojima smo mi hrvatski branitelji kretali u obranu, sa kojima su umirali naši poginuli, nestali i umrli hrvatski branitelji. Na nama je ta obveza, a posebno je ona na obveza pred nama koji obnašamo javne dužnosti u Republici Hrvatskoj.
Ali to možemo zajedno, ohrabreni i poticani svim onim što smo proživjeli u najtežim danima, ohrabreni našim jasnim osjećajem prema žrtvi koju smo podnijeli, ali i odgovornosti prema vama koji dolazite. Jer, dragi moji prijatelji, vodimo se onom idejom i vizijom. Mi nismo naslijedili od naših predaka u najljepšu zemlju na svijetu. Mi smo ju samo posudili od onih koji tek trebaju doći. I stoga, u zajedništvu, kako nas je vodilo tada, u tim najtežim danima Domovinskog rata, u zajedništvu, kako nas je vodilo u obnovi domovine, tako i u buduće, ohrabreni sa vjerom u Boga, koji nas je čuvao sa molitvom, ohrabreni sa svim onim vrijednostima, osnaženi sa svim postignućima koje smo imali u povijest, ponosni na sve ono što smo učinili kroz povijest, spremni na izazove koje nam donosi sadašnjost i sa vjerom u bolju budućnost, a upravo gledajući vas mlade, neka nas čuva dragi Bog da možemo zajedno čuvati i graditi dragu našu domovinu Hrvatsku. Živjeli i hvala vam. Posebice nosače zastava da svi zajedno dođu ovdje na ovaj podij. Molim vukovarske branitelje Damira Plavšića i Damira Markuša također da dođu ovdje na pozornicu te da podijele zahvalnice organizatorima i sudionicima večerašnjeg spektakla. Evo, Damir i ja ćemo na brzinu podijeliti zahvalnice ljudima koji su nam pomogli da napravimo zaista da zajedno organiziramo ovako prelijepi spektakl. Pa prije svega pozdravljam našeg zapovjednika, ratnog suborca, gospodina Tomu Medveda, ministra branitelja Republike Hrvatske. Molim vas jedan veliki aplauz. Osnovna škola Ivana Perkovca. Gospodin Josip Žagmeštar, predsjednik općinskog vijeća Marija Gorica. Gospodin Željko Turk, općina Marija Gorica, osnovna škola Ante Kovačića, velečasni Stjepan Barić, osnovna škola Ivana Brlić Mažuranić, osnovna škola Pavla Belsa, Belasa, Marica Jančić, načelnica općina Marija Gorica, općinska organizacija HDZ-a Marija Gorica, Kult Skubidan, Kult Stenjevec, i Kudjan Uševec. Sada ćemo za kraj svi zajedno
zapjevati pjesmu koja govori o zajedništvu hrvatskog naroda. Ja ću vas zamoliti da se zaklimo i da večeras ovom prostorijom ori pjesma Lijepa li. Možete pustiti.
dragi prijatelji, sa ovim smo završili naš 168. glazbeno-scenski spektakl. Hvala vam što ste i vi sudjelovali u njemu. Za kraj ću vas zamoliti, sve ovo što ste vidjeli večeras, razmislite o tome kako su hrvatski branitelji svojom krvlju zajedno sa hrvatskim narodom nakon punih 888 godina stvorili slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Poštujte te ljude koji su bili spremni dati svoj život za slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Nemojte da vam srce bude ispunjeno mržnjom. Molim vas, oprostite kao katolici i vjernici, ali nikad nemojte zaboraviti. Sa ovim završavamo naš večerašnji program. Svi koji žele kupiti knjigu od Damira Markuša i moju, ovdje za stolom možete kupiti, a na takav način nam pomažete da si plaćamo putne troškove i ostale troškove koje imamo i da možemo dalje ići putovati i svjedočiti o stvaranju slobodne i neovisne Hrvatske. Hvala vam i dragi Bog vas blagoslovio! Damir Markuš, ja ćemo vam ovdje potpisivati knjige i bit će nam drago da svi fotografiramo zajedno. Hvala vam.